Dobar vam dan i dobro nam došli, poštovani gledatelji, u ljetnu slagalicu. Što je prirodna, stvarna ljepota žene, bez estetskih i bez kozmetičkih tretmana? Što je to ono najbolje u nama što nam nikakve godine ne mogu oduzeti? O tome ćemo danas govoriti. A jedna od najboljih, najljepših, najuspješnijih među nama, paraolimpijska je legenda, gospođa Milka Milinković i naša prva današnja gošća. Od srca vas pozdravljam. Dobar dan i ja. Poštovanje, dobrodošli. Hvala. Evo, izuzetna mi je čast, gospođo Milka, da ste među nama. Dakle, 8 olimpijske medalje. Evo, to ćemo pokazati. Evo ovako. Samo jedan čas. Pa ćete nam reći o čemu je zapstalno u Hrvatsku. Dakle, sad ovdje imamo studiju, sad bi svi rekli, bravo, pljesak. Pa imam, recimo, 16 zlatnih medalja. Kako ste nam dosta često sudjelovali i gostovali u emisijama, da je sport na neki način odredio vas kao osobu. Dao vam je samopouzdanje, pokazao vam je da trebate vjerovati u sebe, a to je ujedno, poštovani gledatelji, možda i odgovor na sve nas, žene koje ponekad, bez obzira na bilo kakve životne teškoće, treba nam biti za primjer. Dakle, danas imamo toliko primjera, nemamo dovoljno veliku plaću, ostajemo bez posla, djeca su nam možda bolesna, ne slažemo se sa suprugom. Imamo puno razloga za biti ili nezadovoljan ili nesretan. Zaboravimo živjeti, zaboravimo na sebe i na onu našu pravu istinsku ljepotu, na ono naše najbolje. Dakle, gospođa Milka uvijek ima za ovo odgovor. Zašto, u čemu ustrajati, zašto u svakom danu pronaći ono nešto, onaj pravi razlog zašto živjeti? Da ti osjetiš da on tebe uvažava, da si ti tu prisutan. Sad bi možda mnogi rekli, ma koja ljepota, kakvo emotivno punjenje ako ja sam sa sobom nisam raščistio, nisam se prihvatio. Dakle... U tome je problem. A čovjek treba sebe prihvatiti onakav kakav je, bez obzira. Svim što, da li priroda ili Bog ili ne znam kako, neko nam je to dao. I znači moramo se voliti takvi kakvi jesam. Ako sebe ne volimo, onda ne možemo ići dalje. Vrlo ste zanimljivi po tome što ste vrlo otvoreni, duhoviti. Imate puno anegdota. Poštovani gledatelji, sad bih voljela da čujete nekoliko anegdota koji će zapravo odrediti po čemu je gospođa Milka legenda unatoč svim životnim teškoćama. Dakle, voljela bi da nam ispričate o tome kako ste susreli. Pričajte. Pa ne, zato što sam, vidi tamo ona ti je curica, sigurno cura iz vrtića, jel ti je ona simpatija, onda kaže meni jedan dečkić, ne teta Milka, ona mi nije cura, ona mi je prijateljica. A ja imam curu, ja kažem, pa kakva je razlika? A to vam je ono nešto kad vam po želucu idu leptirići. Govorimo o prijateljstvima žene, muškarci. Može li tu biti prijateljstva? Može, puno. Ljubav tu svakako ima i erotika i tekako veliki značaj. Je. Hvala vam lijepa za sada, jer upravo, poštovani gledatelji, želim najaviti posebnog gosta, dakle istinskog svjetskog umjetnika koji je znao prepoznati taj trenutak istinske prave ljepote, naravno kroz dimenziju erotičnosti. Dakle, dozvolite sad da vam predstavim gospodina Stanka Abadžića. Dobar dan, hvala na pozivu emisiju. Izvolite. Poštovanje, dobar dan. Evo, gospodine Abadžiću, najavila sam vas, nabrajam sve fotografije i nagrade. Fotografije ćemo malo kasnije vidjeti. Želim čuti od vas koji znate prepoznati, dakle kao umjetnik imate jednu posvetirati i sve ovo što je rekla naša prva gošća, gospođa Milka. Gube svoju osobnost oponašajući te svoje uzore, imaju uvijek isti pogled, uvijek iste kretnje. Mene to nije zanimalo. Sasvim obične djevojke koje sam sretao ili u kafićima ili u tramvaju ili u gradu naprosto i osjetio sam da ima nešto u njima i da zrače. Dakle, posebno za akt mislim da je potrebno da krenete od lica i da jedan dobar akt kreće zapravo od lica. Ako vam lice nešto govori i naravno onda i cijela figura, mislim da će biti uspješno. Uspijevate dobiti privolu da vam netko bude model fotografije. Sad bih vas pitala da nam možda komentirate onu frazu svaka je žena lijepa. Je li to uistinu tako? Način, nego baš imaju, posebne su finese.
Pa gledajte, kod snima... Rekli i ovom zapravo na neki način i vulgarom trendu, pogotovo po ovim žutim časopisima gdje majke postaju, žele biti djevojčice, djevojčice žele biti kao majke, pa zapravo više nema niti te granice. Pa to je svakako spomenuti, već smo i prije rekli da nećemo govoriti o ljepoti uz pomoć kozmetike ili ne znam bilo kakvih estetskih tretmana. Kakav je vaš stav o tome? Dakle, i ostati mladi. Je li to ujedno znači da smo onda i najljepši i najljepši i najbolji? Vidjeti i fotografiju koju ste vi htjeli malo komentirati. Naše kolege će nam pokazati, pa ćete pitam kako ste mi u pripremi emisije rekli kako vam je žao da niste uspjeli snimiti također nešto iscrpljujuće. Nadali ste se budem pa na kraju ništa. Da. O čemu je riječ bila? Pa možda i prilika da nam svima kaže kada će to biti. Da upotpunimo ovu kolekciju u Cité International des Arts. I sreo sam jednu djevojku, otišli smo na sat gdje su studenti crtali aktove. To je jedan veliki amfiteatar, dole su bile 3 gracije, ali zaista u onom punom smislu žene sa svim svojim simbolima i atributima, dakle bez ičega vještačkog i tako dalje, modeli za studente. To je toliko fascinantno bilo da mi je prst sam. Čujete da nije lako pronaći dobrog modela, ali isto tako i pronaći i zabilježiti tu ljepotu, baš taj čas kad vi želite. Naravno. Dati boje. Jasno. Poštovani gledatelji, sad je vrijeme da pozdravimo i trećeg našeg gosta, koji je također jedna velika legenda, iako je mlad. Saznajmo o kome se radi. Ako nije u pitanju stvarno neki slučaj nužde ili nesreće. Sad ste mi malo skromni, sad ste mi malo skromni, gospodine Vitasoviću, jer je jako poznato po tome kako vas žene doživljavaju i kako su vas doživljavale, pa ste mi i sami rekli... Ali to istina, ne? Hvala vam lijepa. Naravno, ostanite nam. Sad želim čuti malo svoje goste u studiju. Želite li komentirati? Pa naravno, da, ovo je lijepa. Vraćamo se gospodinu Vitasoviću. Jest trend povratka, mnoge modne kompanije, pa čak i kozmetičke se vraćaju baš toj prvo. Htjela pitati sve goste, s obzirom da smo već polako i pri kraju emisije, kolika je društvena odgovornost da govorimo o toj ovisnosti, o takozvanoj ljepotomaniji. Jer danas ako nemaš sličan nos nekome, ako nemaš grudi ne znam koji broj, manje si važan, pa to već i djevojčice od tinejdžerske dobi tako na taj način uče. Mislim, s obzirom da radim te emisije, ponekad, poštovani gledatelji, ponekad roditelji sami nazovu i znaju reći ja bih svojoj kćerci ili svome sinu, ne znam, za, evo sad smo rekli za maturu, poklonila nove grudi, možete li me preporučiti nekog plastičnog kirurga i tako. Mislim, to je totalna dekadencija i daleko više od toga. Izvolite. To dovodi... Trebali bismo biti svjesni te društvene odgovornosti i mnogi roditelji i sve institucije, jer sve to u svrhu marketinga, u svrhu kapitala, dakle interes je iza svega toga, a to što nam totalno degradira duh i zapravo izgubimo svoj identitet, o tome da ne govorimo, a o posljedicama još i više. Želite se uključiti? Pa to je možda i trend... 100% je onda je uspjeh. Onda će i drugi prihvatiti, onda će i drugi znati prepoznati tu ljepotu koju nosite u sebi prije svega. Normalno, da. Ali mi smo malo i pretjerano koncentrirani na vanjsko. Uživamo previše u vanjštini i cijenimo vanjštinu i afirmiramo vanjštinu, dakle vanjski izgled. I naravno da onda duhovno ili duševno ostaje uskraćeno. A zapravo to i je velika šteta, jer te mlade djevojke ne dolaze u izazov da se duhovno i duševno dokažu. Drugčiji takvog doživljavaju kao kompletnu zapravo osobu. Jer to su one komunikacijske vještine i one ljepote roditeljstva koje se od malena grade. Od srca vam zahvaljujem na tome, gospodine Vitasoviću, ali sad nikako, kad već govorimo o... Davati, tako se uljepšava odnos. Koja dobra osoba bi zainteresirala gospođu Milku? Za kraj, s obzirom da čujem, poštovani gledatelji, da imamo samo još minuticu i pol, što mi žene griješimo? U čemu griješimo da bolje razumijevamo muškarce? Gdje je najveći nesporazum? Koga dovoljno ne sluša, ne razumije ili nešto? Hvala vam lijepa, gosti dragi, gospodine Vitasoviću, hvala vam od srca što ste nam pokazali kako sutra u ljetnoj slagalici je gospodin, moj kolega Mladen Iličković, koji će govoriti o solarnoj energiji, a za sam kraj emisije naravno poslastica Ja ne morem više bez nje.